Osijeka i momčad iz Varaždina. Utakmica je u nedjelju s početkom 18:55 minuta. Dakle, idemo odmah krenuti. Lovrić, pardon. Do četvrtka nisu bili u treningu s momčadi, do četvrtka su u treningu sa momčadi. Zasnimo da bi ozračje bilo puno bolje da, da smo u pozitivnom nizu, međutim to je sastavni dio nogometa. Nama preostaje što prije izaći iz ove krize, a izlazi se jedino sa pozitivnim rezultatom. Znači, puno smo pokušavali i pričom i na sve načine, ali mislim da će nas najbrže vratiti pozitivan rezultat i čvrsto vjerujem da će to već biti sada u idući utakmici protiv Varaždina. Osjećate li jedni i drugi da među vas još uvijek ima to potrebno međusobno povjerenje, povratne informacije i da možete zapravo... Ja imam odličan odnos sa slačionicom. Ne znam kakav ima slačionica sa mnom, to će reći Vedran. Ali imam odličan odnos sa svojom slačionicom, sa svim igračima, nemam nikakav problem. Najveći mi je problem što ne pobjeđujem, ali sa njima, s dečkima koji su dvije godine postigli rekordne rezultate, mogu biti samo zahvalan na svemu onome što su ostvarili u zadnje dvije godine. Naravno, nismo presretni sa zadnjih 15-20 dana i ne možemo biti ponosni na to što smo ostvarili, ali to ne može umanjiti sve ono što smo dobro napravili, a to smo napravili svojim igračima. I taj moj odnos neće se nikad ni promijeniti prema mojim igračima, neovisno da li ja tu bio ili ne bio više. Tako da stvarno, to sam im i rekao, jako sam zahvalan za sve ono što su ostvarili dvije godine, sjajnih rezultata, borbe za vrh. Sad imamo jednu fazu u kojoj oni imaju moju podršku, da li ja imam njihovu, to ne znam. Oni mogu samo reći, ja ne mogu to reći. Ali svaki pojedinac ima moju podršku i vjerujem u svakog igrača koji se nalazi u našem kadru. Tako da, moj odnos sa slačionicom je sjajan. Dugo skupa i predugo jedni druge i poštujemo i tako i stručni stožer nama od prvog dana iskazuje maksimalno poštovanje. Tako da ne vidim uopće razloga zašto bi nakon jedne krize se bilo šta promijenilo po tom pitanju. Svašta se piše i priča ovih dana, ima tu jako puno i neistine, tako da mi imamo svi jedan te isti zajednički cilj, to je da Osijek bude dobar, da Osijek igra dobar nogomet, da pobjeđuje i mislim da smo svi u tome zajedno do kraja. Za ovo što nas čeka u nedjelju, tako da stvarno kako budemo istrčali, to će biti moje uvjerenje u te igrače, da su oni u tom trenutku najspremniji igrači koji mogu pobijediti utakmicu. Tako da vam kažem, iz treninga u trening, meni igrači, već u ponedjeljak na prvom treningu, neki igrači su mi dali onako jako dobru vibraciju, jako dobru energiju i ti vidiš u treningu ko hoće sad u ovom trenutku, a ko je malo blokiran i ko mi je teže u trenutku se nositi s ovim pritiskom. Tako da ono, tražim lavove, trebaju nam lavovi koji će u ovoj komplicirane situacije, ko će preuzeti odgovornost na terenu i ko je spreman se boriti 90 minuta. Ne mogu reći bez obzira što naša igra nije bila zadovoljavajuća, ne mogu ni jednom igraču govoriti da nije htio, da nije bio angažiran, ali jednostavno smo u takvoj fazi da prije gola mi imamo šansu za gol, da zabijemo za 1-0, nakon toga primamo gol. To je takva faza koju možemo samo zajednički izaći sa puno rade i sa puno želje i vjerujem da igrači to imaju i da će to pokazati u ovom. Glava se malo promijenila. Oni su naravno podložni utjecaju i svega što se događa oko mene, pa normalno to su ljudi krvi i mesa, čitaju, gledaju, slušaju i naravno da to utječe na njih. Naravno to utječe na njih. Tako da, psihika, sve iz glave ide. Sve iz glave, ništa. Danas sve prolazi, tako da evo, najiskrenije, sve poluinformacije ili dezinformacije. Da. Bavite se vi sa uzrokom. Sad svi pričaju o posljedicama, pa bavite se vi sa uzrokom. Pa svi priču, pa vi pričate o posljedicama. Uzrok, vi mogu nijek se znati, vi se snimate već 4 sata.
nema to veze sa trenutnom situacijom. Uzrok nema veze sa trenutnom situacijom. A znači ima uzrok? Pa, naravno da postoji uzrok. A koji je? Pa, bavite se vi sa tim. Bavite se vi sa tim. To nije naš posao. Pa da, nek se bavio neskog čiji je posao. Pa ne, kao što sam funkcionirao, ne, pa naravno, pa izdešavale su se neke stvari koje naravno utječu na mene, ja sam čovjek od krvi i mesa, nisam robot, tako da se vratimo na ovo što ste vi rekli, ne, Osijek je Nenad Bjelica, u trećem mjesecu, to isto je danas, to ne bi trebalo tako biti, to ne bi trebalo biti tako, a ja sam to rekao i tada, to tako ne bi trebalo biti. Ne bi smio jedan klub ovisiti o energiji jednog čovjeka. Ja to govorim dvije godine, što se čuje, ne čuje se, nešto se čuje, nešto se ne čuje, reagira se, ne reagira se, a šta da ja radim? Tako da, bio sam ponosan da se to tako, dok sam ja stvarno ono, vukao ovu lokomotivu, da su takve stvari izlazile ili govorio se Nenad Bjelica, to me činilo ponosnim, sad na ova situacija ne čini ponosnim. Zašto lokomotiva ima manje goriva, to je ono što gospodin Patković nek malo bolje uzrok analizira, pa će možda doći do nekakvog zaključka, neko od vas. Kad odveš par šamara, nemaš baš istu energiju kao što si imao dok nisi te šamare dobio. Tako da. Pokušavam dati sve od sebe, da izvučem ekipu iz ove situacije, ali nije mi lako. Nije mi lako. Emocija se ne može na tržnici kupiti, a ni energija. Prošetao sam se malo, nigdje mi se našao. Tako da, nažalost je to tako. A dobro, kažem, radim svoj posao najbolje što znam, dajem svoj maksimum, a sad vidjet ćemo gdje će nas to dovesti. Ima nas je taj poraz ovdje doma, ovaj evropski poraz, pa nas je sigurno udrmalo. Mi se jedino možemo, kažem, vratiti na onaj put na kojem smo bili sa pozitivnim rezultatima. Ja smo bili, dvije godine smo bili nošeni tim valom i pozitive i rezultata. Tako da, to je jedini put, trening i utakmica, a s druge strane, sigurno da kad budeš u takav jedan negativan niz, da se samopouzdanje naruši, da igrači isto tako osjećaju taj neki dodatni pritisak. Ali kao što ste rekli, imamo ekipu koja ima već dovoljno iskustva da bi trebali što prije naći izlazak iz te situacije. Dobro posložena ekipa, odličan trener, stvarno su osvježenje za HNL, ne samo zbog rezultata, nego i igre koje pružaju, na tome moramo čestitati. U tim utakmicama, rekao bih da su svim utakmicama pokazali visoku kvalitetu, ne samo te dve zadnje. Sigurno da očekujemo jednu ekipu koja će neopterećeno doći igrati na naš stadion i pokušati doći do pozitivnog rezultata. Mi kao i uvijek gledamo najviše sebe i koliko posložimo ove kockice u glavi koje su malo u ovom trenutku pobrkane, onda se možemo nadati pobjedi. Vjerujem da kažem, kroz trening, kroz razgovore, kroz podizanje atmosfere, unutar momčadi možemo doći do te prave energije i da možemo pobijediti Varaždin u nedjelju.